Mania. Trenutno sam u Benkovcu, znači sad malo putujem po Hrvatskoj I mogu samo reći grad je mrtav. No ja kao I uvijek uspio sam naći za animaciju. Za animacija je da tražim dobro mjesto za provod, da se malo spuštamo onako. Nećemo ići ti sam bio, samo ću vam praviti, pokazat ću vam što sam snimio. A da demonstriram što mislim pod mrtvo, to ćete sad vidjeti, draga nacijo, dragi Zagrebe, draga Hrvatsko, samo za vas, Benkovac. Yeah. Ovo je Benkovac ovdje, znači Benkovac kao mjesto, čuo sam da je živahno jako, ja sad ćemo čak zoomirati malo dalje. Znači, evo ga automatika, mrtvilo, evo dvije žene, jedine dvije žene koje sam vidio zadnjih, pa 15 minuta. E, cure, stanite sekundu. Evo, boje se ono, gledam, ne znam. Kakav brat. Evo ga, jel zna lika ovdje? Ima tu. Evo ga, jedino mjesto gdje vidim da se nešto događa. Znači, primijetio sam ima otprilike 20 kafića, 20 klubova I samo jedno mjesto. Evo ga. Kneza Branimira ono. Kneza, znači šetališ. To je kao centar Benkovca ono. Sad, kakav vam je centar, znači danas je petak, znači trebalo bi biti špicom, jedna lampa ne radi kao što vidite, radi ovaj tu ulična rasvjeta, ove ovdje, koje su manje više pušljena sama po sebi, ove ulična rasvjeta, ne postoji, no nema veze, ono, čuo sam da može biti zanimljivo ovdje, evo ga, mrtvo, vidite kakva je zanimacija ovdje, znači ništa dobro, evo ga, jedno mjesto koje je dobro, to je tamo, sad ću vidjeti kakva je zanimacija, jel je? Za mene je jedna od tri kvalitetni žene ovdje I mogu samo reći da ovo je jedno mjesto gdje se odbija akcija I jedino mjesto od 1 do 5 ja bim u 2. Evo da, toliko ben, mogu bi to I puno bolje, ali stvarno mislim puno bolje. Jer ovo što sam ovdje vidio, nema smisla. Život je ovdje, kom? Kakav je život ovdje u Benkovcu? Nikakav! Super, super! Drama! Kako? Drama, čujem te ja, nemoj se snakati. Čekaj malo. Kurku! Želiš reći da ovo jedno mjesto se može izaći ovdje? Nije. Možeš izaći sa gajbom piva na klupicu, tamo je najbolje. Tamo je najbolje. I čujem. Misli se snimati, jel misli naš ti se, ja? Ajde, pokaži mi se. Pokaži si se. Ova cura voli guzit ili ja to sebi brijem, ali nema već.
sad će nam prići vjerojatno. Evo ga, guza opet ovdje, hoće ući u opla, srećo, dobro. Opla, dobro, pokaži, pokaži, dobro. Evo, vidjeli ste Benkovac. To je Benkovac. Sad idemo u... Evo je policija, evo je policija. Neće stati da me ih haltaju ovdje. Teta. I opet smo na ulici. Znači, Benkovac je mrtvo mjesto sa samo jednim kapićem.